Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Stigli smo u zadnji mjesec u godini kada svi pravimo mnogo kolačića, pa želim s vama podijeliti jednostavan i fin recept za kuglice od keksa i maka. Napravit ćete ih za samo malo više od pola sata posla, a odlično će se uklopiti i u svakodnevne i u svečane trpeze. Za izradu ovih kuglica trebamo mlijeko, maslac ili margarin, šećer, med, cimet, mljeveni mak i mljevene kekse, a ukrasit ćemo ih s bijelom čokoladom. Ako ste prvi put na našem kanalu, besplatno se prijavite i odaberite zvonce kako bi bili na vrijeme obaviješteni o novim receptima. U široku posudu na štednjaku sipat ćemo mlijeko. Odmah dodajemo šećer i narezani maslac ili margarin. Ubacit ćemo i med, kao i cimet, te sve miješati i pustiti da prokuha. Zatim treba ubaciti mljeveni mak i sve kuhati uz miješanje oko 1 minutu. Na kraju ćemo u smjesu ubaciti i mljevene kekse. Sve miješamo toliko dugo dok se keks potpuno poveže i smjesa postane ravnomjerno tamna. Smjesu zatim mičemo s vatre i ostavljamo je da se ohladi na sobnu temperaturu. Kad se smjesa ohladila, žlicom ćemo uzeti određenu količinu, među dlanovima oblikovati kuglice, te još malo izravnati na mjestima gdje su ostale nepravilne. Kuglice mogu biti veličine koje želite, a ove moje su promjera oko 2 cm. Oblikovane kuglice treba dobro ohladiti u frižideru prije ukrašavanja, minimalno 4 sata, a najbolje preko noći. Za ukrašavanje zagrijat ćemo bijelu čokoladu na pari uz neprekidno miješanje. Prije nego se čokolada potpuno otopi, treba je maknuti s vatre i uz miješanje otopiti do kraja. Vrućom čokoladom ukrasit ćemo kuglice i opet ih staviti na hlađenje u frižider na sat vremena prije posluživanja. Kuglice sam poslužila u papirnatim modlama kako bi još malo ljepše izgledale, a što se tiče okusa, on je zaista izvrstan. Ako volite mak, možete biti sigurni da će vam se dopasti, te ćete ih zbog brzine i jednostavnosti često praviti. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te nam ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!